tebe mogu sve, uz tebe želim sve. Uz tebe sam voljen i mogu voljeti. Uz tebe mogu biti vjeran i osjećati se vjerno. Uz tebe mogu poštovati i biti poštovan. I tako u sve dane života moga i tvoga, u sve dane života našeg. Uz ljubav, razumijevanje, strpljenje, poštovanje i iskrenost, naš put postaje ljepši. I kada gazimo po cvijeću i kada nailazimo na kamenje, ako se spotaknem, time podigni. I da, ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoga, u dobro i zlu, u zdravlju i bolesti, dok nas smrt ne raste. Ali idealna zajednica je ona u kojoj se trudimo, u kojoj nam je žao, u kojoj se kajemo i u kojoj se želimo mijenjati. I u takvu zajednicu vi danas ulazite, koja nije idealna, ali koja je divna, u kojoj čovjek toliko može rasti i ostvariti sve svoje ciljeve.